Ravnatelj opće bolnice Varaždin. Varaždinsku je županiju kao osnivača u petak obavijestio kako je na računu te zdravstvene ustanove 19,8 milijuna kuna, a da nedostaje dostaje 8,5 milijuna kuna za isplatu plaću djelatnicima. Nakon toga je otišao na godišnji odmor. Uvodno je novinare sa situacijom upoznao Varaždinski župan Anđelko Stričak. Stoga Varaždinska županija radi na rješavanju tog problema, istaknuo je probleme nismo stvorili mi, o kojima sam sad razgovarao. S njima nismo sretni, ali ćemo ih riješiti. Plaća bi trebala biti sutra. Mi razgovaramo i sa ministrom zdravstva i Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Planiramo danas to riješiti. Nadamo se da će plaća biti na vrijeme, ali ako kasni jedan dan ili ne daj Bože dva, apeliram i molim za strpljenje evo, i za razumijevanje. Uglavnom, do srede će biti po meni sigurno. Na novinarsko pitanje vidjeli i Nenada Kudelića i dalje na mjestu ravnatelja opće bolnice Varaždin, Župan Stričak je odgovorio. Tome ćemo razgovarati kad se odmori, da mi dođe svjež odmora na razgovor kako se na konferenciji za medije osvrnuo na aktivnosti i postignute dogovore ostvarene u prvom tjednu obnašanja dužnosti župana stričak je izvijestio kako je održao sastanak s gradonačelnikom varaždina nevenom bosiljem vezano uz komunalni otpad komunalno društvo čistoća nema više kut odvoziti taj komunalni otpad složili smo se da ćemo taj razgovor nastaviti i ovaj tjedan zasigurno ćemo naći rješenje. Između ostalog, taj komunalni otpad nije samo otpad grada Varaždina, nego 15 gradova i općina s područja grada Varaždina. Sastao se i s predstavnicima zajednice gospodarskih subjekata, hotelsko i destinacijsko savjetovanje, studija 3 LHD te zajedničkog odjetničkog ureda Mladen Markoć i Relja Pećina. Vezano uz izradu ugovora o pružanju savjetodavnih usluga radi definiranja strategije održivog razvoja, modela privatizacije i upravljanja zdravstveno-lječilišnog i turističkog kompleksa Varaždinske toplice. Rok izrade te... Studije je 18. lipanj, znači ovaj tjedan. Dogovorili smo da za sad stanu sa daljim, sa daljnjom izradom te strategije, da ćemo u sljedećih mjesec dana definirati nove ciljeve i prioritete, jer iz ovog je vidljivo da je predviđeno razdvajanje bolničkog dijela u turističkog, formiranje dvije ustanove, s čime se ja osobno, a bome niti moj tim ne slažemo. Smatramo da u prvom planu moraju biti stanovnici grada Varaždinske toplice, svi korisnici specijalne bolnice, odnosno oboljeli i oni koji dolaze na rehabilitaciju, a tek potom možemo razgovarati o dobiti i profitu. Tako da ćemo sklopiti s njima aneks ugovora i produžiti rok za izradu te studije ili strategije za šest mjeseci. Najavio je da će konstituirajuća sjednica Županijske skupštine Varaždinske županije biti održana 24. lipnja. Tijekom dana na adrese medija stiglo je izvanredno priopćenje opće bolnice Varaždin gdje između ostalog stoji kako je tijekom današnjeg prijepodneva u opće bolnici Varaždin ravnatelj Nenad Kudelić održao jutarnji sastanak sa svojim suradnicima te nekoliko radnih sastanaka u upravi bolnice te obavio operativni zahvat. Opća bolnica Varaždin posljednjih osam mjeseci zbog bitno promijenjenih uvjeta poslovanja uzrokovanih epidemijom bolesti COVID-19 u prihodovnoj strani ostvaruje nedostatna sredstva za svoje poslovanje, te tako između ostalog i za isplatu plaća. Zbog takve situacije opća bolnica Varaždin obvezna je mjesečno obavještavati osnivača o nedostatku sredstava. Također uobičajeno uz podršku Ministarstva zdravstva i Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje ostvaruje potrebna sredstva za redovnu isplatu plaća, a što očekuju i sa sutrašnjim danom 15. lipnja 2021. godine. U priopćenju stoji kako je ravnatelj Nenad Kudelić svoj mandat dao na raspolaganje županijskoj vlasti, što i smatra svojom obvezom nakon promjena koje su nastupile.